U Sarvašu se društvene i komunalne prilike mijenjaju značajno nabolje, zahvaljujući intervenciji Gradske uprave Osijeka. U današnjem posjetu Sarvašu gradonačelnik Vrkić najavio je izvanredne projekte koji su iznenadili i lokalno čelništvo s obzirom na dugu listu prioriteta za koje je ranijih godina malo tko pokazao zanimanje. Tako se konačno ide u gradnju vrtića u Sarvašu. Grad je završio dokumentaciju, dobio dozvole, izabran je izvođač, a kad se za koji dan dobije potvrda ministarstva, počinje gradnja vrtića na mjestu sadašnjeg DVD-a vrijedna 6 milijuna kuna. Osim toga, grad će iz stavke kapitalnih investicija financirati gradnju odvodnje u Borovskoj ulici i tako spriječiti buduća plavljenja. Uz izvanredne nastavljaju se i redoviti programi iz sredstava prioriteta. 290 tisuća kuna uložit će se u obnovu i gradnju nogostupa, parkirališta, dio čega je obiđen u ovoj prigodi. Osijek i Hrvatska postaju dijelom mreže europskih centara sigurnog interneta InSafe i InHope. Riječ je o projektu Centra za nestalu i zlostavljanu djecu, čiji je cilj postaviti i proširiti nacionalne platforme za pokretanje niza usluga za sigurni internet. Ciljne skupine su djeca i roditelji, ali i učitelji i svi koji su u svakodnevnom kontaktu s djecom i mladima. Centar se sastoji od helplinea, odnosno besplatnog anonimnog telefona 0800 606 606, hotline, odnosno online prijave informacija koje se tiču ilegalnog sadržaja na internetu, te Centra za podršku informiranja roditelja i djece. Jedan od razloga za pokretanje centra jest i činjenica da je tijekom prošle godine u Hrvatskoj evidentiran 141 slučaj seksualnog zlostavljanja djece putem interneta. Prva srijeda u rujnu rezervirana je za dane polja kukuruza, soje, suncokreta, krvnog bilja i voćarstva na Poljoprivrednom institutu Osijek. Sa svojom 137 godina dugom tradicijom proizvodnje prepoznatljivih ratarskih kultura, institut je najstarija i najznačajnija oplemenjivačka i sjemenarska industrija u regiji, koja više od 30% proizvodnje izvozi u zemlje Europe, ali i Azije i Afrike. I ovog puta dani polja okupili su stotine poslovnih partnera iz Hrvatske i susjednih zemalja, koji su se mogli upoznati s novim sortimentima i hibridima nastalima u suvremenim laboratorijima i na pokusnim poljima Poljoprivrednog instituta Osijek. Od 3. do 6. rujna Tenja će biti domaćin tradicionalne kulturno-zabavno-gastronomske manifestacije Slavonju u Jesenci Zlatna. Stare pjesme, plesove i običaje predstavit će 9 kulturno-umjetničkih društava iz Slavonije te BiH i 10 dječjih folklornih društava. Za zabavu će biti zaduženo 15 tamburaških sastava, očekuje se pregrst popratnih sadržaja poput ekoetno sajma, izložbe malih životinja, mimohoda jahača i svatovskih zaprega, kao i natjecanje u kuhanju čubanca. Za organizaciju manifestacije zaslužno je, kao i svake godine, kulturno-umjetničko društvo Josip Šošić iz Tenje, a ovom prigodom upućen je poziv svima da se pridruže manifestaciji koja će ove godine brojati čak 900 sudionika. Veličanstven doček najboljem hrvatskom atletičaru Ivanu Horvatu po povratku sa svjetskog prvenstva u Pekingu upriličili su članovi osječkog kluba Slavonija Žito i njegovi brojni sugrađani. Ivan Horvat iz Pekinga se vratio sa sjajnim konačnim 9. finalnim mjestom i novim državnim rekordom u skoku s motkom s preskočenih 570 cm. Taj rezultat znači ispunjenje norme za olimpijske igre u Rio de Janeiro 2016. Pa je Ivan prvi osječki sportaš koji se plasirao na olimpijadu. Ivan je ostao zatečen i ushićen bujicom emocija, kojima su ga zasuli brojni osjećani svih uzrasta, posebice najmlađi. Uz umjetničku sliku zajednice športova grada i županije, poseban poklon iznenađenja Ivanu bio je nastup njegovog omiljenog osječkog rock benda Gužva u 16 hercu. I u četvrtak će prevladavati sunčano vrijeme uz više oblaka u noći i ujutro, moguće je u sjeverozapadnim krajevima i malo kiše, u Slavoniji suho. Vjetar većinom slab jugozapadni, sjeverozapadni, najniža jutarnja temperatura od 13 do 18, najviša dnevna od 25 do 30 stupnjeva Celzijevih.